Upoznajte asistente u nastavi koji pomažu djeci s teškoćama u razvoju. Košarkašice Jabuke upisale poraz protiv Podravca. Maškare za vikend okupirale Jakovlje. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Osnovnu školu Ivana Perkovca trenutno pohađa 4 djece s teškoćama u razvoju. Bez tuđe pomoći ova djeca teško obavljaju uobičajene aktivnosti. Ipak, odnedavno im je svakodnevnica znatno lakša. Svi su dobili asistente koji im cijelo vrijeme pomažu u nastavi i svladavanju prepreka. Matija zbog teške bolesti ne može gotovo ništa raditi samostalno. On je jedan od 4 djece kojima su odnedavno na usluzi asistenti u nastavi. Projekt je to kojim je škola, osim prilagođavanja infrastrukture, dodatno ojačala senzibilitet prema djeci s posebnim potrebama i omogućila im lakše školovanje. Pomoćnici u nastavi pomažu djeci sa teškoćama u kretanju, znači pomažu im da funkcioniraju u svim prostorima škole, uključeni su sve projekte škole, pomažu im pri izlaženju iz taksija koji dovodi u školu, pomoć pri nošenju pribora, ali se potiče samostalnost učenika i socijalizacija s vršnjacima, što je i cilj ovog cijelog projekta. Asistenti su kako djeci, tako i roditeljima i profesorima donijeli znatno olakšanje. Djeci pomažu u pisanju, učenju i kretanju po školi, profesorima su omogućili podizanje kvalitete nastave, a roditelji više ne moraju s djecom biti i na nastavi. Evo zapravo kad ga roditelji dofuraju u školu, onda zapravo pomogne mu da izađe iz auta i stavit ga u kolica, onda idemo na prvi sat. Na prvom satu mu pomažem ako recimo nešto ne može pročitati, onda mu pročitam ja, ako recimo smo na likovnom, onda mu pomažem nešto slikati, to je držati ruku da on sam slika. I tak, idemo od sata do sata i što je potrebno to napravimo. Piše mi on stvari kad ja nemam, ja slušam, onak, pogledamo, napravim neke zadatke koje treba ići od nauka i tak. Je li to puno olakšava? Pa da. Pa jako puno, to nam jako puno znači. S obzirom da sam na prve 4 godine bila s njim u školi svaki dan, ovo je super, a i puno znači mati za socijalizaciju. Sasvim je druga osoba od onih prve 4 godine. To dijete sad razgovara drugačije, razmišlja drugačije, dobro, malo je pubertet, ima utjecaja, ali je zadovoljan jako. Svaki od 4 asistenata brine se i pomaže jednom učeniku. Posao su ističu vrlo brzo zavoljeli, a s djecom se sprijateljili. Imam dečka u 5. razredu, on ima neke motoričke teškoće, pa mu nosim torbu i tak malo ga usmjeravam na nastavi kod učenja i tak. A uglavnom za ovaj posao morate voljeti djecu, imati strpljenja i evo, to je to. Ja imam djevojčicu u 7. razredu koja je slabovidna i ima još nekako motorička oštećenja. Isto tako dočekuje me, znači, od prijevoza kad joj doveze ujutro, pomaganje kod prislačenja, cijelu nastavu, obzirom je slabovidna, zna se dogodi da se često zamori i onda prepisujem umjesto nje. Učimo zajedno, veselimo se zajedno njenim dobrim ocjenama i mislim da bi ovaj posao zaista mogla raditi do kraja života. Osobe s invaliditetom u ovoj školi, složit će se svi, imaju skrb kakvu i zaslužuju, a škola će se, ističe ravnateljica, i dalje truditi ovoj djeci omogućiti maksimum tijekom cijelog školovanja. Košarkašice Jabuke su upisale poraz u 13. kolu A2 košarkaške lige. Nakon 2 pobjede u nizu od Zaprešićanki su bolje bile igračice Podravca iz Virija. Unatoč porazu od 51:68, Jabuka je ostala na solidnom 5. mjestu prvenstvene tablice. Pa žao nam je što smo izgubile jer smo dobro otvorile utakmicu. Mislili smo da možemo pobijediti, ali eto, nakon onih par tehničkih i nekih sudačkih odluka nismo uspjeli se vratiti u utakmicu. Ipak smo mi puno kvalitetnija ekipa, što pokazuje i samo stanje na tablici. Došli smo dosta oslabljeni, bolesni. Dosta teško gostovanje za nas radi samih tih problema, jer jučer čak
smo razmišljali da otkažemo utakmicu. Tradicija fašnika stara 50 godina okupila je veliki broj maškara koji su svoje fašničko raspoloženje htjeli prenijeti na cijelo Jakovlje. Maskirana povorka prošla je cijelo mjesto uzduž i popreko stvarajući odličnu atmosferu. Maskirana povorka prošla je kroz cijelo Jakovlje stvarajući pravu fašničku atmosferu te uz dobru kapljicu i hranu proslavila tradicionalni jakovljanski fašnik. Imamo mi tu i djece i stari i mladi svakakvi, trijezni i veseli, nema pijani, to nema jer ne smije biti kod nas, nikad Zagorju nema pijance, samo veseljaki. Ljudi nas jako rado dočekuju, ljudi znaju te običaje, a naš je cilj da što više mladih, znači, uključimo u to, u te neke naše običaje. Kako bi se povorka provezla Jakovljem, potrebno je bilo ishoditi dozvole od županijskih cesta, općine te MUP-a, a imali su i vlastite snage sigurnosti koje su se brinule da sve prođe u najboljem redu. Da, držimo promet, ne uopće frke, znači ne delamo nikog. Imamo moraju platiti kazne, ali da, dobro. Da, malo ljudi se ne vežeju, znači malo, gledajte, s oprostem da ne govorim, malo su pod utjecajem alkohola, ali gledajte, to mu se zaboravili. Takav je dan danas, pa si mali svi cugneju, ali gledaj, mi to praštamo za 10-15 kunica, one ne. Najbolja atmosfera bila je na cigan kolima. Mi smo cigani iz Jakovlja, cigani. Nemamo novaca. Kogod može nešto pomoći, bilo bi dobro da nam pomognu. Nemamo novaca, mi cigani. Odamo po selu, kupimo staro željezo. Kogod može nešto, imamo jednu tam, našli na smetlištu jednu kantu, ako može neko da baci hlebac ili nešto, bilo bi dobro. Nakon što zadnjih nekoliko godina nije bilo povorke, svi su sretni što ona za fašnik ponovno prolazi kroz Jakovlje. Da je ovo dobro okupljanje, za početak nakon par godina nije bilo povorke i nadamo se da budemo i sljedeću godinu nastavili s tim. Vidite sami, veselo je. Mi norimo jedan dan, neki nori cijelu godinu, mi norimo samo jedan dan, norimo sa srcem i sa ljubljem prema ovom selu i prema našim običajima. Povratak fašničke povorke u Jakovlje garancija su da će se fašnička tradicija i dalje njegovati na ovim prostorima. Policija je tokom proteklog vikenda zabilježila dvije prometne nesreće, dvije provale i jedan slučaj razbojništva. Više o samim događajima slijedi u izvješću. Za petak bilježimo jednu prometnu nesreću sa materijalnom štetom koja se dogodila u Zaprešićnom kolniku Mihovile Krušlina. Drugi događaj u petak je bilo kazneno djelo razbojništvo koje se dogodilo u Zaprešiću u jednom frizerskom salonu. Također bilježimo jednu provalu u vikend kuću u mjestu Krajska Ves gdje je izvršena provala u vikend kuću. Za subotu od događaja bi izdvojili provalu u vikend kuću u mjestu Vukovo Selo. Očevid obavila ekipa za očevide policijske uprave Zagrebačke. Također bi izdvojili prometnu nesreću sa zlijeđenim osobama na državnoj cesti broj 1 gdje je došlo do slijetanja osobnog automobila u kojem su povrede zadobile vozačica i putnice u tom vozilu. Sutra u 16 sati glavni Zaprešićki trg okupirat će maškare. Na 6. dječjem fašniku djecu će zabavljati Jozo Bozo i zaprešičke mažoretkinje, a prisutni će moći uživati u besplatnim krafnama. Poštovani gledatelji, hvala vam na pažnji. Pratite nas ponovno sutra u 17 sati. Do tada, doviđenja.